Za funkcioniranje cijelog sustava vatrogastva na području Bujštine godišnje se izdvaja oko 8 milijuna kuna. Država sudjeluje sa 4,2 milijuna kuna, što je dovoljno tek za održavanje minimalnog standarda, dok su razlike pokrivali gradovi i općine. Tako su lokalne jedinice za nadstandard godišnje izdvajale 1,8 milijuna kuna. Najveći iznos, 85% proračuna, ide za plaće zaposlenika. Danas većina gradova i općina na našem području za smanjenje prihoda u svojim proračunima nije više u mogućnosti financirati rad javne vatrogasne postrojbe u dosadašnjem iznosu iznad standarda. Zahvaljujući baš gradu Umagu, vatrogasci su i do sada redovito primali plaće. Možda i mogu, ako se slažeš, dati taj podatak da mi ostali dugujemo i dan danas negdje između 300 i 400 tisuća kuna javnoj vatrogasnoj postrojbi i da grad Umag to uredno ne servisira, vjerojatno bi kasnile ako ništa drugo plaća. Zbog toga je donijeta jednoglasna odluka o umanjenju nadstandardnog sufinanciranja javne vatrogasne postrojbe Umag u dijelu koji se odnosi na plaće i druga materijalna prava iz rada. Ušteda će iznositi 100.000 eura. Koliko će na kraju mjeseca vatrogasci na računu imati manje, danas nismo uspjeli saznati. Točan podatak nemamo i ne možemo ga dati jer nismo donijeli još pravilnik. Kad bude došao pravilnik, onda ćemo točno znati. Manipulacija da je to 20 ili 25% apsolutno nije točno, zato što su se radili aproksimacije na temelju konačne isplate i na to se išlo dole 20%. To nije tako. Komentar smo zatražili i na izjavu sindikata Istre i Kvarnera koji tvrdi da će umaški vatrogasci biti u neravnopravnom položaju kada na istom požaru budu gasili vatru s kolegama iz susjednih zajednica. To nije točno. Po našim saznanjima čak je Umag do sada imao nešto više i do sada je bila situacija tako, ali u korist Umaga. A da ne govorimo o ostalim organizacijama od društvenog interesa koje imamo na ovom području, tu prije svega mislim na hitnu pomoć i na policiju koje imaju itekako niže osobne dohotke od samih vatrogasaca. Jedan prosječna plaća vatrogasca s Bujštine i koliko? 7160 tunika. Nakon otkazivanja kolektivnog ugovora, pitanja plaća i ostala materijalna prava zaposlenih bit će uređena pravilnikom o radu, koji bi prema današnjim najavama trebao biti donesen do kraja godine.